Dobro večer i dobrodošli. Zajedno smo u Dnevniku Hrvatske televizije Mostar. U još jednu neosnovanost muslimanskih tvrdnji mogao se danas uvjeriti Ricardo Perez Casado, upravitelj Europske unije u Mostaru, koji je s Mijom Brajkovićem, gradonačelnikom naše općine, posjetio Franjevački samostan u Mostaru. Tu su ih primili fra Tomislav Pervan, provincijal hercegovačkih Franjevaca, i fra Ivan Ševo, gvardijan samostana. O čemu je riječ, otkrit će vam Maja Stanić. Danas posjet ovdje sa gospodinom Casadom, između ostalog je i da pogleda gospodin Casado na licu mjesta kakva je problematika sa tom barikadom, mislim da se ovdje uvjeruju. A evo ovdje bih htio da pogledate ovaj neboder koji nam se obećao da se popravi i da vidite koliko nam je. I gospodin Kalfors izišao u susret da pomogne našim prognanim ljudima koji su došli u Mostar. Gospodin Casado je pored toga iskoristio da posjeti ovdje Franjevački samostan i da vidi ovo sve što su ljudi doživjeli na prvoj crti na bulevaru obrane grada Mostara. U svezi s problemom velike rupe pune otpadne vode u Franjevačkoj ulici, na koji je hrvatska strana već ukazivala, upravitelj Casado je naglasio kako je sada uvjeren da se ta ulica mora opraviti, te će to odmah priopćiti svojoj upravi. Tijekom obilaska samostana upravitelj Casado imao je prigodu uz ostalo vidjeti zgradu stare Franjevačke tiskare te novoizgrađenu kriptu crkve Svetoga Petra i Pavla. Domaćini su ga upoznali kako se tu nedjeljom i blagdanima služe svete mise te kako bi u buduće taj prostor mogao služiti za održavanje koncerata, predavanja i drugih kulturnih zbivanja. Bueno, me impresiona la capacidad de trabajo. Jako mi se domnije vaš rad, količina urađenog. Que pienso que solo puede explicarse por la fe. I mislim da se to može objasniti samo vjerom. Decimos en España que la fe mueve montañas. Mi u Španjolskoj kažemo da vjera pokreće planine. I después de sufrir una agresión tan terrible. I nakon što ste podnijeli tako groznu agresiju, napade. He de admirar a los padres franciscanos que tienen en mi pueblo también un convento, aquel de 1620. Jako su mi se dojmili franjevački fratri i moram reći da u mom selu postoji također jedan samostan sa 1600 franjevaca. Bueno, saber que el alcalde Brajković ha ayudado. Samo saznanje da je gospodin gradonačelnik Brajković pomogao pri tome. I que queda bastante trabajo por hacer todavía. I vidim da ima još puno posla koje treba učiniti. Jer una calle que hay ahí detrás. Na ulici koja je tu straga. I que levantar la iglesia también. Treba sagraditi i crku. Pero esa tenacidad que yo he comprobado y lo va a hacer posible. Ali upornost u koju sam se uvjerio učinit će to mogućim. Zbivanje dana za nas, a vjerujem i za vas, cijenjeni gledatelji, jeste obilježavanje četvrte obljetnice postrojbe za posebne namjene Ludvig Pavlović u Čapljinskoj vojarni Božana Šimovića. Vi koji niste bili u mogućnosti biti nazočni toj svečanosti, nećete ostati zakinuti za informaciju, jer tamo je bila Hrvatska televizija Mostar i Zoran Krešić. Vijence ispred središnjeg križa i poprsja Božana Šimovića u Čapljini u okviru vojarne položili su pripadnici postrojbe Ludvig Pavlović i druge gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane, u čijem sklopu sada i djeluje ta postrojba. Kratki presjek ratnog puta prve profesionalne postrojbe u Hercebosni Ludvig Pavlović napravio je general bojnik Dragan Čurčić, svojevremeno i zapovjednik te postrojbe. Od Čepikuća i prvog uspješnog ratnog krštenja protiv srpskog agresora postrojba Ludvig Pavlović sudjelovala je i u operacijama Cincar, Bura, Oluja, Maestral i Ljeto 95. U tim borbama postrojba je izgubila 22 svoja člana, jedan se vodi kao nestao, a 85 pripadnika postrojbe Ludvig Pavlović je ranjeno. Dvojica zapovjednika postrojbe Ludvig Pavlović, prvi legendarni Božan Šimović na Šćepan križu i Ante Primorac, također zapovjednik postrojbe na Kupresu, položili su živote na oltar domovine. Svetomisno slavlje u krugu vojarne danas predvodio je fra Miša Stojić, a skupu se obratio i čapljinski gradonačelnik Krunoslav Kordić. Prva profesionalna postrojba u Hercebosni za posebne namjene Ludvig Pavlović 4 godine pisala je krvlju najsvjetlije stranice povijesti Hercebosne. Danas, u mirnodopskim uvjetima, ovi vojnici jamstvo su i zaštita političke borbe hrvatskog naroda. Priopćenjem s posljednje sjednice danas se oglasila vlada Hrvatske republike Herceg-Bosne.
Vlada Hrvatske Republike Herceg Bosne dala je suglasnost na ugovor između HPT-a Zagreb i HPT-a naše Republike. Prihvatila je nacrt zakona o dopuni zakona o sveučilištu u Mostaru u svezi s osnutkom Akademije likovnih umjetnosti. Prihvatila je uredbu o uvjetima za otvaranje i rada predstavništava i o zastupanju stranih osoba u našoj Republici. Vlada je na posljednjoj sjednici dala i suglasnost na odluku o izmjeni statuta javnog poduzeća Zračna luka Mostar, te prihvatila imenovanja Vedrana Borasa za pomoćnika ministra za energetiku, Dominika Šakića za ravnatelja Zavoda za normiranje i mjeriteljstvo, te Stipe Trupine za ravnatelja Zavoda za patente u sklopu Ministarstva energetike, rudarstva i industrije Hrvatske Republike Herceg Bosne. A prodajne prostore blagoslovio je Fra Jozo Zovko. Katolička crkva danas slavi blagdan tijelova. O tajni tog blagdana za Dnevnik govori fra Martin Planinić. Isus Krist, koji bijaše na križu žrtovan, koji uskrsnu i bi u slavu nebesku uzdignut, darovao nam je svoj život. Budući da bez hrane svaki se život trne, trune i nestaje, tako bi bilo i s ovim životom, da isti gospodin Isus Krist nije dao za nje hranu. A što se na Tijelovo zbivalo u Mostaru, otkriva fra Ivan Ševo, gvardijan Franjevačkog samostana u Mostaru, kroz razgovor s Danijelom Puljić. Danas na blagdan Brašančeva ili Tijelova upriličena je procesija ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača pa do kripte Franjevačke crkve Svetoga Petra i Pavla. Sada je u tijeku svečana sveta misa. Gvardijane, recite nam nešto više o tradicionalnom susretu vjernika i procesiji koja je upriličena danas. Pa vidite, kršćanstvo zamišlja čovjeka kao putnika, hodočasnika. I dakle, kršćanstvo je prepuno simbola, slika. Isus Krist se služio slikama i kad je predstavljao sebe i na koncu kad je predstavljao svoga Oca nebeskoga i kad je predstavljao crkvu. Prema tome i ova proces ima svoje zašto. Uvijek su je kršćani prakticirali, osim jasno u vrijeme komunizma. Njezna je poruka otprilike ova. To se čini u proljeće kad se buja, kad pšenica raste, kad vinova loza raste. Kao što je sve na koncu uključeno u svetu misu, jer recimo oltar je od kamena ili od drveta, onda svijeća je od voska, oltari su okićeni cvijećem, onda sveta misa je nezamisliva bez darova kao što su kruh i vino, poseban je dakle naglasak na njima, onda je dakle ostalo jednostavno u tradiciji da se obilaze vinogradi, odnosno da se obilaze žita, polja i da se prilikom obilaska i pjeva i moli i u stvari blagosiva. Prošlogodišnji nastavak rada Narodne knjižnice u Mostaru obnovljenim prostorima nije značio i kraj problema. Upravo o tomu s gospođom Mirom Peha, ravnateljicom te knjižnice, razgovarao je Nenad Valentin Boroza. Brojne su mudroslovice počastile knjigu, njezino poslanje i značenje, a mi smo tek u novinarskoj nakani bez suviška i patetičnosti ponajprije doznati kakovo je stanje knjižnoga fonda. Narodna knjižnica u Mostaru je jedna od rijetkih knjižnica u Bosni i Hercegovini koja je uspjela u ratu sačuvati veći dio knjižnog fonda. Ovo s pravom tvrdim jer na savjetovanju u Sarajevu koje je održano u svibnju u organizaciji UNESCO-a i Narodne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine, gdje su bili prisutni predstavnici svih knjižnica sa područja Federacije Bosne i Hercegovine, izneseni su podaci o stradanju knjižnica i trenutnom stanju. Mi smo također iznijeli činjenično stanje našeg fonda i potvrdilo se da smo mi najbolje sačuvali knjižni fond. Tako da smo dobili i jedan veliki spontani pljesak kao nagradu, priznanje za naš ne baš mali trud. Prije dva tjedna našu knjižnicu je posjetio savjetnik pri UNESCO-u, inače ekspert za knjižničnu djelatnost, i vjerujte, on je bio oduševljen stanjem na koje je naišao u našoj knjižnici.
Nije svejedno hoće li naša djeca i čitatelji uopće čitati hrvatske pise u izdanju hrvatskih nakladnika i prevedenu književnost također. Otuda znatiželja rasklapa kako se obnavlja knjižni fond. Za sve ove ratne godine fond Narodne knjižnice se obnavljao samo donacijama, što znači da nije bilo ove namjenske kupovine knjiga. Bilo da su to darivanja naših čitatelja, to su neka bila manja darivanja, bilo da su to donacije humanitarnih organizacija. Mi primamo sve knjige koje nam se ponude i vršimo odabir normalno prema interesovanju naših čitatelja. Knjižnica je imala i ima svoje čitatelje. U dječjem odjelu čitateljima je na usluzi oko 6000 knjiga. Za ovi 5 proteklih mjeseci rezultati u dječjem odjelu su zadovoljavajući. Imamo upisano oko 678 čitatelja, a izdato oko 3500 knjiga. Odjel za odrasle također ima lijepe rezultate. Do sada imamo upisano oko 400 čitatelja i izdato oko 12000 knjiga. Posebita teškoća je osigurati periodike, a najveća je na opremu za 40 čitatelja čeka čitaonica unikatnog primjerka. To je jedno veliko bogatstvo knjižnog fonda. Preko 10000 knjiga stoji sređeno, neiskorišteno. Samo čekamo opremu za čitaonicu. Također bi zamolila sve one koji imaju knjige kući, a nisu im neophodne, da ih poklone knjižnici, a ujedno bi se zahvalila ovom prigodom svima koji su već knjige poklonili. Upravo tako, donatori su nada u mnogo punije police, a ovo je tek ulomak uvijek aktualne priče o Narodnoj knjižnici u Mostaru. Što se športa tiče, drugog dana tradicionalnog malonogometnog turnira Sveti Ante utakmicama prvog kola. Momčad Milano Atrija pobijedila je Termo Grijač Bagdus 12:3, dok su momci Antirus Transa nadigrali pizzeriju Gusars 2:1. Ostalo nam još da čujete kako je vrijeme bilo danas i što nas to čeka sutra i za dane vikenda. Danas je u cijeloj Republici bilo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku, priopćeno iz Meteorološke službe Hrvatske Republike Herceg Bosne. Puhala je slaba bura, a najviša temperatura zraka izmjerena je u Mostaru 33 Celzijeva stupnja. Za sutra meteorolozi prognoziraju sunčano i malo oblačno vrijeme. Puhat će slab istočnjak i sjeveroistočnjak, dok će se maksimalne temperature zraka kretati između 30 i 33 Celzijeva stupnja. U subotu, nedjelju i ponedjeljak ne očekuju se značajnije promjene vremena. Posvuda će prevladavati sunčano vrijeme uz slab do umjeren razvoj na oblake i još toplije. I evo nas na koncu još jednog dnevnika Hrvatske televizije Mostar. Svima vama koji ste večeras diljem Hercegovine bili s nama, hvala za pozornost. Uz poseban pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, gledajte nas ponovno sutra u isto vrijeme.